Dragi Bože, u ovo mirno jutro dolazim pred Tebe sa zahvalnošću u srcu. Hvala Ti za dar novog dana, za sve blagoslove i mogućnosti koje donosi. Hvala Ti za svjetlo sunca koja nas budi, za svježinu zraka koju udišemo i za ljubav koja nas okružuje. Molim Te, Gospodine, da mi danas daš snage i mudrosti da se suočim sa svim izazovima koji su preda mnom. Pomozi mi da u svakom trenutku budem svjestan Tvoje prisutnosti i da svoje odluke donosim u skladu s Tvojom voljom. Neka moje misli, riječi i djela budu odraz Tvoje ljubavi i milosti. Oprosti mi, Gospodine, za sve moje grijehe i slabosti. Pomozi mi da se iskreno kajem i da se trudim biti bolji svaki dan. Daj mi srce ispunjeno ljubavlju, strpljenjem i razumijevanjem za sve ljude koje sretnem. Neka budem instrument Tvojeg mira i radosti. Vodi me, Bože, kroz ovaj dan. Čuvaj me od svih opasnosti i zla. Blagoslovi sve članove moje obitelji, moje prijatelje i sve koje volim. Neka svi osjećaju Tvoju prisutnost i zaštitu. Molim Te da danas posebno blagosloviš one koji su u potrebi, one koji su bolesni, usamljeni i one koji prolaze kroz teške trenutke. Neka Tvoja ljubav i utjeha budu s njima. Hvala Ti, Gospodine, što me voliš i što si uvijek tu za mene. Pomozi mi da kroz ovaj dan hodam u vjeri i povjerenju u Tebe. To Te molim po Kristu, Gospodinu našem. Amen.